Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija. Lijepi vam pozdrav na početku još jednog našeg radijskog druženja, na početku emisije Agape, kao što smo i čuli u ovoj najavnici. Ovaj isti hvaljen Isus i Marija upućujem i našoj gošći Teji Sušac, hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Draga Teja, vi ste voditeljica inicijative 40 dana za život, ali smo vas pozvali ne samo i zbog toga divnoga dijela koje radite, nego da kao gospođa, žena, vjernica i posvjedočite i svoj tijek života, ali i vjeru i obraćenje. Zato vam želimo dobrodošlicu i drago nam je da ste se vi evo kao jedna žena našli ovdje u našoj emisiji. Povremeno znam čuti od naših slušatelja kako je puno više muškaraca gostiju. Hvala vam što ste me pozvali. Evo, ja mislim da nekako da je jako bitno kad dobijemo poziv da odgovorimo na taj poziv. Bez obzira što bismo mi možda radije to izbjegli, ali ja sam počašćena što sam ovdje. Osjećam se nedostojno biti u ovoj poznatoj emisiji, ali evo, Bog dragi nas je spojio pa da, neka Bog tako ima bude. Svoje puteve. To je ono kao što ste sada rekli, odazvat se na poziv, Gospod je zahvaljuje, hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. To znači zapravo čuti tako nekada te poticaje. Jeste li te vi dobro? Da, više nego dobro. Ja sam, dakle, evo, rekla bi u nekom stanju, neki balon milosti koji vlada proteklih mjeseci zbog svega ovoga što se počelo događati intenzivno i evo, to je vjerojatno ta otvorenost. Evo, često spominjemo te tu riječ milost. Kako vi to doživljavate? Što je to pojma milost? Kako vi to možete opisati, nekome reći što vi to osjećate? Kakva milost? Što u sebi vi kao proces nekako doživljavate? Da, ja mislim da je milost, da je to jedan nezasluženi dar od Boga, dakle, koji može dobiti svatko i da prvenstveno trebamo biti otvoreni za taj dar i moramo ga željeti na neki način. Često se spominje ta milost, kaže se da netko ima milost molitve, netko ima milost posta, netko ima milost bdijenja, netko ima milost, ne znam, pokorničkog života. Sve su to milosti. Dakle, mi kao ljudska bića, ako idemo i ako nešto ulazimo sa svojim snagama, teško da ćemo moći daleko dogurati. Ali s milošću Božjom možemo one stvari koje se nama čine apsolutno nemoguće. I Međugorje je nekako veliki dokaz toga. U Međugorju je milost besplatna, dostupna je svima. Mislim da samo treba biti otvoren i zgrabiti je. Da, primiti ono što je tako na dlanu. Da. Te, evo, rekoh, vi ste voditeljica inicijative 40 dana za život. Mi smo o tome u našem programu govorili, čuli smo i u medijima, ali evo, zbilja, volimo i od vas čuti. Što je to ta inicijativa? Koji su je glavni ciljevi i što to znači 40 dana za život? Evo, možemo se nadovezati na milost koju smo spominjali. 40 dana za život, inicijativa koja je rođena 2007. godine službeno, 2004. godine neslužbeno u Americi i prvenstveno je proizvod Božje milosti. Dakle, grupica ljudi, jedan od njih je proživio sam svjedočanstvo života, dakle da je dijete koje je trebalo biti pobačeno i otac mu je na samrti to priznao. Taj čovjek nakon tog iskustva i tog priznanja svog oca, vlastitog oca, je osjetio, dakle, poziv da nešto promijeni. I kroz molitvu njima je došao poticaj da trebaju moliti i postiti 40 dana. Zanimljivo je da to jako povezano, dakle, ta dva ključna elementa su povezana sa Međugorjem, jer su to jedna od dvije najvažnijih poruka koje Gospa ovdje daje već više od 34 godine. Dakle, ta ideja je bila njihova ideja i oni su to u početku mislili da će samo raditi ispred jedne klinike, stajati ispred klinike gdje se vrše pobačaj, moliti, postiti 40 dana kako bi se prestalo s time. Na koncu nisu ni slutili da će 2007. godine ta inicijativa postati međunarodna inicijativa i do sada se proširiti u već više od 30 zemalja. Ove jeseni, ove kampanje koja je završila 1. studenog na Svi svete, je sudjelovalo 307 gradova u čitavom svijetu. Plodovi dosadašnji te inicijative su nebrojeni.
Kada govorimo o konkretnim životima koji su spašeni, spašeno je 10.874 života. Samo u ovih zadnjih 40 dana 543 života. Dakle, to što vi znate izravno, da, plus izravno. Oni koji su sigurno to učinili, a nisu se ni javili. Tako je. Ima puno ljudi koji, mi znamo to sigurno, koji zbog stida i zbog možda, ne znam, vlastitog srama, ustručavanja, straha da će ih netko osuditi ako se to sazna, iako u ovoj inicijativi doista jako bitno napomenuti da je jedan od najvažnijih elemenata taj miroljubivi element koji automatski isključuje svako osuđivanje, osuđivanje osoba koje to čine, osoba koje nagovaraju na pobačaj i naročito liječnika i medicinskog osoblja koje se bavi time. Dakle, isključeno je osuđivanje, tako da mi možemo pretpostaviti da su te brojke puno, puno veće. A oni drugi nevidljivi plodovi su, ja bih rekla, nebrojeni. To se nama pokazalo u samo tih prvih 40 dana u prvoj kampanji u Mostaru. Plodovi koji su se javili su doista, doista, doista ogromni. Hvala dragom Bogu. Mi ćemo govoriti o tim plodovima, ali prije nego potanko progovorimo o toj inicijativi, tim divnim dijelima koje ostvarujete zajedno sa ostalim volonterima koji to rade iz ljubavi prema životu, malo ćemo vas upoznati, Tea. Vi ste već 17 godina u braku, je li tako? Da, više od 16, da. Vaš suprug je moj imenjak Mario. Da. Je li dobar muž? Da, Mario je doista, evo, moj veliki blagoslov i ja nekako vjerujem da Bog sve što čini, čini sa planom koji je posve uzvišen. I taj plan je nama u trenutku kada mi stupimo u brak nepoznat. Mi ne možemo znati taj Božji uzvišeni plan, ali onako nekako s vremenom, ako živimo onako kako Gospodin želi da živimo, može se dogoditi da mi počnemo naslučivati, ej, pa ti si baš bio super u pravu kad si nas dvoje spojio. Tako je nekako moj temperament i sve drugo što je meni svojstveno kao ženi i one karakteristike koje Mario ima su zaista jedna dobra kombinacija, ja bi se usudila reći. Da, i Tea, vi ste 17 godina dakle u braku, ali nemate djecu. Da, mi smo, dakle, mislim, vjenčali smo se 99. godine i vjenčali smo se, nisam baš sigurna da je puno parova u trenutku kada se odluče vjenčati, da razmišljaju kako smo mi razmišljali u tom trenutku. Nas dvoje smo apsolutno željeli, dakle ja sam imala onako poprilično ambiciozan život prije stupanja u brak i studirala sam u inozemstvu nekoliko godina i mene isključivo zanimala samo karijera. Ja sebe nisam nikada vidjela ni kao majku, a ni kao udatu ženu, dok se nije dogodila ljubav. I evo, Bogu hvala, pa se to dogodilo i ja sam prije odlaska na studiju u Ameriku upoznala svoga muža i nekako tijekom tog studiranja ja sam osjetila da to sve taj svijet koji je bio pripremljen za mene, koji je čekao mene i koji je nudio puno, ovaj svijet u Americi koji je čak i jeli, nudi više nekih mogućnosti svjetovnih nego ovdje. Ja sam nekako shvatila da to nije za mene i da se ja jedino želim vratiti i udati i imati, ako je moguće, petero djece s mjesta. To su bili naši planovi, a stvarnost je postala drugačija. I godinu i pol nakon što smo mi bili u braku, meni je dijagnosticiran karcinom i dobili smo dijagnozu da, dakle, tada mi je rečeno da vrlo vjerojatno nećemo nikada imati dijete medicinskim putem, kako liječnici kažu, onako olako. I ja se sjećam, dakle to je bilo 2001. godine, a ja sam netko koji je odrastao u Vraslavkovoj školi. Ja sam imala evo taj veliki blagoslov i milost da sa nekolicinom mladih ljudi mogu rasti i provesti te svoje najvažnije godine mladalačkog života u društvu pokojnog Vraslavka. I ono što je meni bilo lako, dok je bio pokojni Fraslavko živ, je bilo upravo to. Dakle, ja sam znala da pokojni Fraslavko ima rješenje za sve. On svaki problem može riješiti. Njemu se nijedna situacija ne čini beznadnom. I ja sjećam neposredno prije nego što je on umro, dakle, znam da je bila misa za časne sestre i fratre i, dakle, koji su poginuli, ono, jeli, treći studenog koja se slavi. I ja se sjećam tako jednog našeg razgovora prije te svete mise. I tako meni kaže, ma to je sve lako,
kao, a meni se to činilo kao neki nenormalan problem tada u tom trenutku. I pokojni Fraslav koji je umro i malo nakon toga, dakle, dolazi ta dijagnoza. I ja sam stvarno baš preživljavala agoniju, u pravom smislu riječi. Meni je bilo to jako teško prihvatiti i prvo nisam bila sigurna kako će to proći, hoću li ja biti dobro, a što ako ja budem dobra pa se dogodi to. To mi se činilo kao najveća osuda. I doista ja znam da tako mladi parovi to doživljavaju i ja mogu posvjedočiti da to stvarno tako. To vam se čini kao najgora stvar koja vam se može dogoditi u životu. Čini se gora od smrti, gora od, ne znam, neimaštine, od bilo čega drugoga. I neću zaboraviti kako sam otišla na ispovijed i nakon što smo se vratili iz Zagreba iz bolnice i Fra Svetozar je bio, dakle, u ispovedaonici i on meni rekao rečenicu koju ja tako često spominjem poslije. On je rekao, ali Tea, djeca nisu uvjet za sreću. Dakle, djeca nisu uvjet da ti i tvoj muž budete sretni. A ja sam onako odgojena u obitelji koja je, jeli, uvijek poštivala fratre. I da nije bilo tog odgoja, ja bih vjerojatno njemu nešto rekla. Tipa ono, pa kako ti možeš znati? Pa ti nisi majka, pa ti nisi oženjen. Pa ti ne možeš znati da su djeca su doista nešto što je najvažnije. I ja sam shvatila da on tada me pokušavao ispričati kako mi možemo biti sretni, kako možemo biti radosni, kako možemo imati ispunjen život, kako možemo imati život koji zrači, koji šalje poruku drugim ljudima. To je se meni stvarno činilo kao nemoguća misija, ali to je bilo, Bogu hvala, prije 15 godina. To je vaše tadašnje stanje. Da. Uh-huh. I pomalo, kako je dalje to teklo? Dalje je teklo, ja bih rekla, godine plača, godine očajavanja, godine beznadnosti, u tom duhovnom smislu, a na drugoj strani opet i velika milost koju sam ja primala zato što sam radila u Međugorju. To je bio najveći dar, dakle ja sam nakon toga počela raditi u Međugorju sa hodočasnicima i malo pomalo sam ja počela shvaćati u sve te hodočasnike koji su tu dolazili uz nekada stravična iskustva koja su oni nosili sa sobom i donosili ih tu u Gospi, da to što ja imam uopće nije ništa strašno. Uh-huh. Da to čak nije neki križ. Dogodilo se da sam ja bila dobro, fizički, zdravstveno sam ja bila dobro i liječnici su to tumačili kao neko čudo. Dakle, oni su govorili da, jeli, te njihove prognoze nisu bile baš tako dobre i rekli su, ono što je najvažnije bit će kako se vi budete ponašali. Tada vam liječnici u Zagrebu bolnici, dakle, savjetuju, pa tako knjige neke o samospoznaji, upoznajte sebe, različite, dakle, neke stvari koje nisu baš imale previše veze sa duhovnošću. Ja, međugorskom i ovom našom katoličkom. I ja sam tako korak po korak, ne znajući baš puno odgovora na to, živeći u braku, mislila da rješenja moraju doći preko noći. I to vam je ona ljudska oholost sviju nas koju mi nosimo u sebi. Mi mislimo prvo da smo jako dobri i da nešto ne zaslužujemo. I meni je to bio najveći, dakle, najveća stvar koja mi je pomogla. To nije nešto, dakle, ja sam shvatila to što je se dogodilo, da u biti nije osuda, nije Božja kazna, nije čak ni križ, nego je blagoslov. Ali je trebalo puno godina da ja to shvatim. Da. Evo, vi sigurno sada te znate da nas na tisuće ljudi sluša koji možda imaju nekada slične takve situacije. Ljudi se nađu pred jednostavno činjenicom teške bolesti, dijagnoze koja uzima na neki način dio budućnosti koji smo planirali. Što njima reći? Kako njima neku riječ kazati, kao što je vama recimo Fra Svetozar kazao, Fra Slavko i ostali? Da. Kako se ponašati u toj situaciji? Ja znam da vam riječi koje netko kaže nekome, naročito kad vam ih kaže netko tko ima djecu, ne zvuče vam baš utješno. Ja sam imala prijateljice koje su strepile kako će meni reći da su one trudne. Ja bih u prvim tim godinama, koje su stvarno bile godine mraka, plakala svaki put kad bi saznala da su one trudne. I to je tako teško i ono, osjećate taj majčinski nagon u sebi, borite se s time, a na drugoj strani osjećate kako ste zakinuti za nešto. Onda dakle, stalo pitanje... Hoćete li to reći kao da se javlja jedna zavist?
A to u svakom slučaju nije zavist. Ne, na, ne bih ja rekla da je zavist. Majkama, to je bol. Bol ili? To je samo bol. Jeca to je čista fizička i duševna bol. Dakle, mi živimo u tradicionalnoj sredini. Naročito je teško kad se to dogodi u Hercegovini. Naročito je teško kada se, dakle, i muškarci moraju nositi s time. Još uvijek vam vlada neki mentalitet, ono, niste dovoljno, niste ništa postigli u životu ako niste rodili dijete. Ja sam nekako shvatila da, dakle, kako čovjek Fremarin koji ima jednu uzrečicu i kaže, mi moramo stalno gledati u nebo da bismo postali svjesni toga da smo mi stvoreni za nebo. I upravo kroz te gospine poruke i ono što je gospa govorila o Međugorju, ja sam počela intenzivnije razmišljati o vječnosti. I shvatila sam, dakle, da ja sam stvarno, doista shvatila da koliko god mi živimo ovdje na ovom svijetu, dakle, bez obzira li to 50, 60, 70, ma 100 godina, to je u Božjim očima treptaj oka. Gospa je to rekla. I u vječnosti, dakle, za vječnost mene gospodin neće pitati te koliko si djece imala, kakva su bila ta djeca. Pitat će me što si ti učinila. I savjeti koji vam druge osobe mogu dati često znaju biti kontraproduktivni. Iako se ljudi trude reći najbolje što znaju ili vas utješiti nekako, ja bih rekla jedini koji može donijeti mir, jedini koji može donijeti blagostanje i blagoslov je dragi Bog. Bez njega sve ljudsko je doista šuplje. Jeste li vi tada uspijevali kvalitetno, pod navodnicima, moliti, skrušeno moliti, ili ste možda malo bili pod navodnicima i ljuti na Boga što se vama to događa, tek ste ušli u brak, mlada osoba i oboljavate na način, ne samo da imate tešku dijagnozu, nego i evo, informaciju da nećete zbog toga moći imati djece, a tako i želite tu djecu. Da, ja sam shvatila, dakle, da je moja molitva, ja sam odgojena u tradicionalnoj obitelji koja se jako puno molilo i mi smo, dakle, mi smo, ono, slijedili gospine poruke, ali vam sve to i odgoj i obitelj i ta molitva u trenucima kada dođu takve stvari ne znači puno ako vi nemate živi doticaj s Bogom. I taj živi doticaj ja sam vidjela da se događa jedino u Međugorju. Ja sam ga osjećala kod drugih hodočasnika. Osjećala sam ga kod ljudi koji tu dođu i potpuno promijene svoj život. Kod ljudi koji odu doma sretni, kod ljudi koji odu doma jer su mogli oprostiti. I u tim godinama se u mene nagomilavalo svašta. Veliki neoprost, neoprost prema sebi, neoprost prema Bogu. I to je sve trebalo očistiti i izvesti na dobro. A Bogu hvala, naš Bog je strpljiv, on, onako nekada ja vjerujem, ja uvijek kažem da on točno koristi one metode koje su potrebne za sve nas. Ja sam tako iznimno tvrdoglava i to nije nikakva vrlina, nego je to dapače velika mana. I to je tvrdoglavosti, Bog je mene morao malo kušati kroz bolesti, kroz neke tako fizičke padove i neke dijagnoze koje su bile onako malo, ajmo reći, zanimljive, jer sam bila jako tvrdoglava. I ja sam stalno, dakle, uvijek sam mislila, ok, ti pobjediš jednu bolest, pobjediš nešto, ali to si ti pobjedio zato što si ti baš tako super dobar, pa ti onda dođeš liječnik pa kaže, bravo te, a vidite kako ste vi to. Ne sluteći da je to isključivo dar, nezasluženi dar, besplatni dar, koji nikakve veze nije imao sa mojim sposobnostima, sa mojom osobnošću, ne. To je bilo dragi Bog koji je djelovao u tom trenutku. I evo, Bogu hvala, pa Bog nije odustao. Da. Jeste li možda u tim trenucima ponekad znamo čuti od ljudi i čitati, sebi prebacivali krivnju, možda je to Božja kazna za nešto iz mladosti? Je li apsolutno, to glavu? Apsolutno. Uh-huh. To je bilo, dakle, mišljenje koje je vladalo i kod mene i kod mog muža. Uh-huh. Mi smo stalno mislili da je to nešto vezano, dakle, da je to stvarno kazna, da to i krivite se za postupke koje ste radili u mladosti, krivite se za svaku misao, krivite se za sve ono što ste pomislili da biste mogli možda učiniti. Dakle, olako nađemo razloge, da, jer svi smo grešnici, da je to kao plod toga. Da, to je krivo, to je krivo. Naš Bog nas ne kažnjava, on je Bog koji samo izljeva milosrđe na nas. I čak i neku situaciju koja se u jednom trenutku može činiti kao loša situacija ili kao čak evo ljudski kazna ili osuda, on može izvući na dobro i on to čini. Uh-huh.
Naravno, ovdje vašega muža nema, ali vjerojatno ja pretpostavljam da je možda i teže bilo vašem mužu Mariju nego li vama. Jeste li vi to osjećali možda? Stalno. Kao što rekao Hercegovina, mi smo vam ovdje kruti, jako. Ja sam tek radeći i imajući kontakt sa hodočasnicima iz Libanona i to sam onako znala često reći kako Libanonci dolaze u Međugorje na hodočašće, u stvari bismo mi trebali ići u Libanon da naučimo o toj ljubavi i tom istinskom pravom kršćanstvu koje tamo vlada. Gdje su ljudi puno otvoreniji, gdje ljudi ne skrivaju emocije, gdje ljudi plaču, gdje ljudi se ljube, grle. Dakle, ovdje kod nas to baš nije tako rašireno. I upravo zbog tog mentaliteta i zbog tog stava koji vlada, naročito kada su tu muškarci u pitanju, ja vjerujem da je svim muškarcima puno teže nego ženama. I uvijek sam znala reći svojim prijateljicama koje su se nosile sa sličnim problemima da mi moramo biti taj stup za naše muževe. Da o tome kako se mi ponašamo ovisi kakvi će biti naši muževi. Da ako mi šaljemo poruku da smo tužne, depresivne, naš muž dođe doma i zatekne nas kako plačemo ili se nismo ustali iz kreveta, nam je taj dan jako teško i vjerujte mi, postoje dani kada se ne želite nekada ustati iz kreveta. Postoje ali se dani kad se ja nisam željela ustati iz kreveta. Danas, Bogu hvala, to je otišlo, ali u tim trenucima to muž ne treba vidjeti. Dakle, on treba vidjeti radosnu ženu. Ženu koja zrači onom istinskom radošću preko koje će on upoznati da to nije nikakav težak teret, da je on sklopio sakramenat i Bog dragi je, dakle sakramenat je između muža i žene, nije da. Između muža, žene i djece. Mm-hmm. Djeca su dar koji dođe kasnije, ali nisu uvjet da bi taj brak bio sretan ili uspješan, nipošto. Da. Jedan moj prijatelj kaže, muškarac ima snagu, ali žena mu je daje. Tako je. 100%. Ja sam apsolutno uvjerena da mi kao žene imamo opciju, dakle, u našim je rukama to kakav će naš muž na kraju biti. Hoće li to biti muž koji će biti spokojan, hoće li to biti muž koji će biti rastresen zbog nečega. Dakle, to je velika odgovornost i nekako uzvišena služba, da. Ja bih rekla. Da, vjerujem da ste vi ta svjesni što izgovarate, dakle, želite na neki način veliku odgovornost staviti na pleća žena. Naravno, nije ona sva na ženoj strani, ali uglavnom, koliko vidim, hoćete reći da žena ima tu puno važniju ulogu, da ona može, da je moćna, da može puno učiniti. Apsolutno, ja to mislim i mislim da bi se puno muškaraca s time složilo. Uh-huh. Ne zato što ja želim umanjiti vrijednost muškarca, ne. Ne zagovaram nikakav feminizam, niti je to razumijem. Veličanje žene, nego je to jednostavno, dakle, mi imamo veliku odgovornost i žena je nekako, Bog je to tako stvorio, dakle, mi se trebamo biti i poslušne i poštivati svoje muževe i nekako kad to činimo, onda dobijamo tu snagu, to je nekako baš nekako lijepo zapakirano, upakirano i tek u svetosti koja se živi sa Bogom, to može doći do izražaja. Kako onda vi gledate, danas imamo jednu napadnu želju žena, nekakvu borbu za ravnopravnost, ali čini mi se na kriv način, jer kao da žene ne shvaćaju što je njihova uloga, ne shvaćaju svoj identitet, svoje poslanje. Tako je. Traže ono što im zapravo ne pripada po prirodi i naravi života. Da, žena treba biti žena i mislim da je isto tako, dakle, da smo mi, imamo puno sposobnosti, imamo mogućnost obavljati više stvari istovremeno, što nijedan muškarac ne može, dakle, ne može raditi dvije stvari, mi možemo raditi 14, mi možemo izgovoriti stotine tisuća riječi u jednom danu, a muškarci mogu, dakle, maksimalno 15 000 i to je limit za njih, ali usprkos tome, ja i dalje mislim, dakle, da sve to što se danas događa, da je to u stvari gubitak za žene. Da to nije nikakva pobjeda, nego da su one same na najvećem gubitku. A sve to dolazi iz nekako duboke spoznaje samoga sebe. Čovjek tek kad počne upoznavati sebe, može spoznati, dakle, svijet koji mu je Bog dao i može spoznati dužnost i zadaću koju ima u ovome svijetu. Bez toga teško. I sada mi je onako čudno, znam da ste mi kazali da ste vi zapravo pravo obraćenje doživjeli tek prije 5 godina. Ovo tek bi mogli izbrisati jer nikada nije kasno
I sada ste živjeli u Međugorju, prošli ste svu tu traumu, muku oko bolesti, molitve, pitanja, nedoumice, strahovi. I prije 5 godina Teja se obratila, a radila u Međugorju već prije toga više od 10 godina. Ja bih rekla počela se obraćati, jer je obraćanje, da, dobro, razumijem, obraćanje, dakle to je, ja bih rekla da je to bilo samo moje inicijalno obraćanje. Da, evo, i doista jeste nastupila prije 5 godina. Dakle, molili ste obitelji, obitelj vam je po curi bila Zelenika, vi ste sada Sušac, dakle molili ste krunice obitelji, živjeli ste kršćanstvo, vi kao djevojka živjeli ga, u braku ga živjeli, u bolesti živjeli vjeru. I sada vi kažete da ste jednom doživjeli posebnu milost, nazovimo to put, početak vašeg obraćenja. Daj nam ispričajte, Teja, zbog naših slušatelja, to je zbilja jedno, mislim, maestralan trenutak da čujemo što to se dogodi čovjeku, da nedanput neke stvari doživljava drugačije, vidi drugačije, da vrijednosni sustav se u glavi promijeni, da nam neke stvari koje su nam bile važne postaju suvišne i obrnuto. Jeste. Nije to kod mene bilo ništa spektakularno, ni blizu u stilu kakvi su imali, dakle, ljudi, zato, prvenstveno zato što sam ja, dakle, netko koji je dotada bio tradicionalni vjernik. Ali ja se uvijek sjećam, što bi govorio pater Ivančić, da je lakše obratiti 2000 ateista nego 2 tradicionalna vjernika. Mm-hmm. I to doista jeste tako, jer vam mi kao tradicionalni vjernici stalno mislimo, ma ja činim sve dobro, pogotovo mi koji smo ovdje u Međugorju, dakle mi smo na izboru milosti, mislimo da je Gospod tu došla, izabrala je nas i okej, ne trebamo mi više ništa činiti na svom vlastitom obraćanju. I ja to doista nisam shvaćala. Ja mogu reći da sam ja bila tu, a da sam praktično bila i gluha, i slijepa, i žedna, i gladna. A bila sam na izvoru, svakodnevno. I sve nekako to što preživljavate, i sve te stvari koje ste preživjeli prije, shvatite da su bile mali predokus punine koju čovjek počne osjećati nakon tog događaja. Ja sam, evo, nakon što smo mi saznali da ne možemo imati djecu, nakon toga sam, dakle, ja svake godine išla, molila sam devetnicu i ja bi pješačila od svoje kuće gdje živim, na brdo ukazanja, nikakav spektakularni hod, to je 7-8 kilometara, ništa strašno, i molila bi svakodnevnu krunicu, s jednom nakanom, samo da ja postane majka. I te godine, dakle nije bio nikakav poseban dan. Ja sam mislila da je to običan dan, bilo je rano jutro, nije bilo srećom puno ljudi na brdu ukazane i ovi koji su bili, ja se zezam da bi su oni pobjegli, sam koliko sam ja plakala kada sam moleći pred Gospodin kipom. Dakle, to je bilo samo spoznaja koju sam ja dobila u srce, živa spoznaja, da sve to što sam ja željela i što sam željela promijeniti i što sa čim sam čeznula, nije bio križ. Nije bio teret, nije bilo ruglo, nije bila sramota, nije bila propast, nije bila katastrofa, nego je bio blagoslov. I jeste blagoslov. I ja vam u tom trenutku od osobe koja plače, želim biti majka, Gospe, kako to da ja nisam postala majka, ovolike godine ti ja dolazim i molim. Plačem i govorim, Gospe, hvala ti pa nisam postala majka. Jer sam ja tek tada spoznala, dakle, zašto, što Bog želi od mene. I spoznala sam koliko sam se ja opirala Božjoj volji. I to vam je nekako, to vam se ruši, vam se čita, vam se sustav sruši. I doista sve stvari koje su dotada bile bitne, prestanu biti bitne. Mene je preko noći prestalo zanimati većina nekih svjetovnih stvari koje su me dotad zanimale. Još uvijek je ostalo tu dosta svjetovnih stvari koje mene i dalje zanimaju i mi nekako, evo, nadamo se da čovjek kako to naprijede na tom putu prema Gospodinu, da će se to otkidati i odlamati. Ali to vam doslovno kao da dobijete neku ono, kao začepe vam se uši, ne može to više ulaziti u vas, ne možete to više slušati, shvaćate da to vrijeme bilo izgubljeno vrijeme, da je to propalo, da to nije nešto što vi trebate nastaviti raditi. E sad, ono što se dogodi poslije toga je doista milost da možete vidjeti stvari drugačijim očima. I upravo to da gledate stvari drugačijim očima je bilo presudno za mene i za moj brak. Ja sam do tog trenutka mislila da se moj muž treba promijeniti. Da se okolina moja treba promijeniti. Da svi oni ljudi s kojima imam problema u komunikaciji, da se oni trebaju promijeniti. A tada sam shvatila da se jedina ja trebam promijeniti. I onda kad Bog počne to raditi, kad Bog počne djelovati, kad se mi otvorimo tom Božjem djelovanju, onda se sve to drugo mijenja.
A po prvi put ja ne govorim nikome ništa. Dakle, ja ne trebam govoriti svome mužu, ej, ja mislim da bi stvarno bilo super da mi molimo 3 puta dnevno, zajedno, da mi molimo svaki dan krunicu, da živimo sakramentalni život, jer moj muž to sada radi. Bez da ja to njemu kažem. Dakle, stvari koje su prije bile nepojmljive, sada su posve normalne. A nije se dogodila nijedna rasprava da bi se ne dogodila, nije se dogodilo nijedan sukob. One se jednostavno događaju. I mislim da to nekako, to je najveći plod obraćanja, ne samo mog, nego svih ljudi. I ja bih rekla, kao što Sveti Pavao kaže, vruće čeznete za duhovnim darima, ja bih rekla da mi ovdje moramo vruće čeznuti za darom obraćanja. To je dar koji je svakodnevan, dakle, neće prestati ni za 10 godina, ni za 15, ni za 20, koliko godina mi ostanemo ovdje, nama Bog daje priliku da budemo svakim danom bolji, sretniji, ljepši. Meni je nekako bilo, može to zgodno spomenuti zbog žena, jedno iskustvo koje sam ja imala u Irskoj tijekom jednog putovanja, kada sam upoznala jednu ženu koja je tada pričala, i ona tako prekrasno pričala, izgledala je prelijepo. Ja nju gledam i sad razmišljam si, ja sam bila tada možda imala 32-3 godine, sada imam 38, da ona maksimalno ima 38 godina. I ona sad spominje unučad, unučad, unučad. Ja sad gledam, sad mislim, pa dobro, mislim, koja unučad? Ja nju pitam, pa reci mi, ono, čija unučad, ne razumijem. Pa moja. Ja sad kažem, pa dobro, ali ti nemaš više od 40 godina, mislim, kako to da si baka? Ona kaže, ona je tada rekla da ima 62 godine. I ja sam se šokirala kad sam, pazite, mislim, nije to sad muškarac da sad procjeni. Žene kad procjenjuju, mi smo poprilično točne kad procjenjujemo dob drugih žena. Dakle, mene je šokiralo. Ja pitam nju, pa dobro, mislim, tad sam ja još uvijek, to je bilo prije mog obraćanja, a sad mislim, a mora da koristi neke kreme, mora da koristi ovo, ko zna kakve tretmane koristi. I ona kaže, da, da, ja idem na botoks svako jutro. Ja ono, mislim, botoks? Ona kaže, da, ja se ustajem u 5, pješačim do crkve 1,5 sata, idem na svetu misu i onda ostajem u klanjanju 1 sat vremena nakon svete mise. To je moj botoks. Ja sam tada shvatila da ta žena prelijepa i da ona lijepa upravo zbog tog svog načina života. I nekako, ono, shvatite, dakle, da svi oni tereti, sve ono, sve neke suvišne stvari koje mi nosimo na svojim leđima, na svom licu, to sve odlazi. To sve odlazi. Samo kad se mi otvorimo i kad Bog počne da, to činiti. To je zapravo ono što mnogi ne shvaćaju, da je najljepša ljepota žene upravo u toj duhovnosti. Da. Da vašu dušu kad Božja milina ispunja, da vi onda zračite. Da, nadamo se to, tako trebamo čeznuti za tim. A te evo, malo ćemo sada vidjeti kako ste vi na neki način priopćili drugima da se dogodilo nešto, da vi drugačije sada doživljavate svoju vjeru, Boga, Gospu, neke stvari. Jeste li imali tu poteškoća u komunikaciji s drugima? Jesu li vas pitali možda, je li nešto s vama se događa, treba li vam pomoći? Da, ma ja vam nisam to nikome priopćila nekakav spektakularan način. Ja sam tek kasnije postala svjesna doista onoga što se dogodilo to jutro na brdu kazanja. Ja bih rekla, tada, nakon toga, jednostavno vam ti ljudi koji ste imali dotad u životu, oni se izmaknu, dođu neki drugi ljudi i to se nekako s vremenom posluži na svoje. Mi, u nama, u ljudima uvijek ostane čežnja, zašto je netko otišao, zašto mi više netko nije prijatelj, a bio mi je prijatelj do tada, ali moramo shvatiti da je možda baš to Božji plan i nikada ne odbacivati ljude zbog toga što se dogodi, nego jednostavno, evo, čeznuti za tim da oni istu stvar iskuse, možda preko našeg svjedočanstva, koje nikada ne smije biti agresivno. Ja sam, evo, često napravila i puno pogrešaka, baš u tome nekad mislite, e, trebam reći ovo, trebam reći ono. Ne, mi vam jednostavno trebamo svjedočiti životom, tek onda ćemo biti autentični i ispravni. Dobro. Mi ćemo sada čuti jednu pjesmu, jer ćemo se kasnije vratiti upravo temi ove pjesme Nemoj me ubiti, majko. Dragi slušatelji, s nama je ovdje u studiju emisija Agape, Tea Sušac, voditeljica inicijative 40 dana za život supruga. 17 godina u braku, evo već, ali znamo evo razloge zbog čega nema djece, tako ih želi, ali je dobila druge milosti. Ostanite uz nas, jer ćemo zbilja i u drugom dijelu naše emisije
puno toga za naše srce i dušu korisnoga čuti. Nemoj me ubit, majko, pod srcem tvojim sam se skrila, posteljica ugodna mi meka, srce čujem kako kuca, ja sam živa, ja sam živa. Nemoj me ubit, majko, sićušna sam da se branim, nedužna sam, nisam kriva, zašto život da mi kratiš, kad si mi ga poklonila. Čovjek dušu imam, postati ćeš ubojica, kriva za krv nedužnoga, nikad nećeš imat mira. Čašćena, ponosna budi. Dragi slušatelji, ovo je pjesma Vapaj nerođenog djeteta da majka ne učini ono veliko zlo. Nadamo se da će te majke uistinu izgubiti svaku volju da bi svome djetetu čedu naudile i da nikada nećemo moći više razgovarati o majkama koje ubijaju svoju nerođenu djecu. S nama je u studiju Teja Sušac, evo pitali su i slušatelji, dakle, studirala je engleski jezik i hrvatski jezik, radi ovdje kao voditeljica, prevoditeljica, ali evo večeras bilja govorimo na temu njezinog pogleda na vjeru, obraćenje, brak, život,
a osobito na inicijativu 40 dana za život. Teja, evo, sigurno kada ste saznali da ne možete imati djece u braku, da je bilo i onih koji su vam davali savjete kako doći do djeteta, onim drugim putem. Kako ste prošli tu dionicu života? Znamo da su vam vjerojatno nudili neke alternativne metode, umjetna oplodnja. Evo, možete li malo o tome, jer puno je onih koji su zbilja također na takvom jednom životnom razmeđu, nemaju djece, a medicina i liječnici nešto drugo savjetuju što nije moralno i što nije po nauku naše crkvenog naučiteljstva. Da, istina. Ja sam, prošla sam iskustvo kada su bili rijetki liječnici koji nisu to predlagali. Ono što je meni šokantno je što kada mi jednom odlučimo zauzeti stav o tome i dođemo i znamo u svom srcu da mi to ne želimo učiniti, da reakcija liječnika bude strašna. Od osuđivanja, nerijetko napadanja, fizičkog, verbalnog vrijeđanja, što je meni bilo jako šokantno. I ja sam tako jedan put, za vrijeme slučajnog pregleda, jer sam bila hospitalizirana 2 tjedna u Mostarskoj bolnici, doživjela da sam bila prisiljena reći liječniku da je prava sreća da živimo, za njega sreća da živimo u Bosni i Hercegovini, da živimo u nekoj normalnijoj, uređenijoj državi, ja bi ga tužila i on bi izgubio liječničku licencu. Jer meni je strašno, ako želite reći, ako kažete, ok, ja to ne želim, ja sam vjernik, ja ne želim, pristati na to. A nijedan liječnik, kada vam savjetuje umjetnu oplodnju, neće objasniti ni jednoj majci, budućoj, ni ocu, što se tu točno radi. Neće im reći kakav je to proces. Neće im reći, ni slušajte, to u katekizmu Katoličke crkve kaže. I to se smatra smrtnim grijehom, da mi to ne bismo trebali učiniti. Neće im to tako predstaviti. Predstavit će im to kao paketić u kojem će oni dobiti dijete na kraju tog paketića. I naravno da će svaki roditelj koji se suči sa bračnom neplodnošću, ako nije dobro informiran, ako nema tu pozadinu, da će se on odlučiti za to. Da, više u neznanju i u nedostatku pravih informacija. Da, prava istina je da se tijekom svake umjetne oplodnje dogodi i nekoliko zametaka bude ubijeno ili smrznuto ili ih kasnije jednostavno odbace. Kratko rečeno, na putu da dobijemo jedno dijete, na neki način moramo ih nekoliko ubiti. Da, nerijetko 10, nekada čak i 15. Što je strašno. A to se ne govori roditeljima? Nikada. I isto tako, ja sam se osjetila sam da gospodin želi da ja o tome pričam otvoreno, da ja to kažem parovima, jer imam veću snagu kada to kažem ja, nego netko koji ima 4 ili 5 djece. Vi ćete tu osobu koja ima 4 ili 5 djece pogledati i reći, pa dobro, ti imaš svoju djecu, šta si ti došao meni? Ili zašto ti meni to govoriš? Ja želim imati dijete. To vam nitko neće danas reći, tako predočiti. A ja mislim da je to velika rana i velika trauma za majku. I da naravno, kasnije kad se dječica taj rode umjetnoj plodnji, mislim, to su dječica. Oni su svakako Božji dar. Djecu ne treba osuđivati ni roditelji koji su se odlučili ipak za to. Ali mi se trebamo nekako pobrinuti da kao društvo u kojem živimo, pogotovo mi koji živimo u toj katoličkoj sredini, da možemo javno svjedočiti o tome. Trebamo se boriti da imamo što više liječnika koji će biti liječnici u službi života i koji će biti liječnici koji će doista gledati tu duhovnu dobrobit prije svega, a ne eventualno materijalnu korist koju će zaraditi klinika, jer ti procesi nisu jeftini. To su jako, jako skupe metode i jako tražene metode. I treba više puta ići, ne uspije uvijek prvi put. Tako je. Tu se događaju velike, velike psihičke traume za žene i za majke. Veliki strah, velika neizvjesnost, kasnije strah od razočaranja, zašto nije uspjelo. Vrlo često se dogodi čak i razdor koji nastupi u braku poslije toga. Mi smo imali puno svjedočanstava bračnih parova koji su zbog financijskih poteškoća koje su dobili kasnije jer su morali dizati kredite, došli praktično do razvoda, gdje samo može pomoći čudo i Božja milost. Dakle, gubili su na neki način i na moralnom, da, a onda kasnije i na materijalnom području. Tako je. U svakom slučaju budu gubitnici sa nečim što nije prirodno.
Bog je to sve nekako smislio lijepo u početku. I evo i tematika o kojoj večeras ćemo pričati, pobačaj. Dakle, ni do toga ne bi došlo da se mi svi pridržavamo tih Božjih zakona. Da se živi predbračna čistoća, da se ne razmišlja o umjetnoj oplodnji. Dakle, neplodnost se danas postavlja kao jedan od gorućih problema. Dakle, govori se o bijeloj kugi upravo zato što je i puno bračnih parova sve više i više ima baš taj problem sa bračnom neplodnošću. Onda se ljudi mogu pitati u čemu su uzroci toga. Da, jesu li to je taj moralni nered. Da, prije brak. Da, jesu li u načinu života koji živimo prije braka ili su možda posljedice nečega što mi konzumiramo danas, sigurno je sve to pomiješano. Naravno da je bilo neplodnosti i prije, ali se nije sigurno postalo u velikom broju kao danas. Da, ovdje možda trebamo naglasiti da ne bi netko bio u konfliktu savjesti. Sva djeca koja su rođena i danas žive i slušaju nas iz umjetne oplodnje su jednako vrijedna djeca tako kao i svako je drugo dijete, tako ali je. Mi govorimo i onim drugim braći i sestrama od takvih koji su nažalost od liječnika morali biti usmrćeni. Jeste. Da bi se jedno rodilo. Jeste. To je veliki, veliki problem. O tome se recimo kada se govore statistike za pobačaje koje su strašne, tu se nikada ne kalkulira, dakle nije nikada uključena statistika umjetne oplodnje, niti statistika onih pilula za dan poslije koje su, dakle, svima predstavljaju kao posve normalno sredstvo, u stvari su abortivno sredstvo ili spirala koja se koristi kao kontracepcija koja je manje više raširena. Dakle, to nije uračunato u te službene statistike o pobačaju koje su apsolutno zastrašujuće. Da, i pogubno je te da danas imamo, nažalost, roditelja kojim dijete u nekoj dobi kad oni smatraju da su premlade, zatrudne, da onda čak roditelji savjetuju ili nagovaraju, prisiljavaju čak svoje dijete na pobačaj, što je strašno. Jeste, jeste. Danas je mi smo nakon, prije nego što smo ušli u ovo, svi volonteri i sama ja, imali smo intenzivna iskustva koja su nam pokazivala kako danas, dakle, te trudnoće koje se dogode, koje su neželjene trudnoće, pod navodnicima neželjene trudnoće, dakle, manji broj onih koji se odluče za pobačaj su djevojke, a puno veći broj su, dakle, žene, majke, one koje već žive u obiteljima. I nerijetko su upravo roditelji ti koji savjetuju, ili čak i majka, ili svekrva, ili muž, muškarac. To je strašno, to je, pater Marko Glogović, dakle, on kaže da je krug osoba koji je zahvaćen sa i samo jednim jedinim pobačajem najmanje od 7 do 9 osoba. Od 7 do 9 osoba. Da, savjetnika i oni koji zapravo nisu ni spriječili, ako netko s vama razgovara uz kavu, da to namjerava, planira, a vi ste možda šutjeli, da, ili ste rekli pa učini što želiš, da, već ste dionik pobačaja. Mi smo sudionik pobačaja, apsolutno tada. I to je teški grijeh i moramo zbilja. Jeste. Danas trebamo tražiti veliki oprost. Da, mislim da trebamo prvenstveno biti osposobljeni da budemo svjedoci u svijetu u kojem živimo. Danas nije lako biti svjedok. Možete svjedočiti pa vrlo često poslati krivu poruku ljudima. Možete biti neautentični. Nitko ko je neautentičan, dakle, neće naići na odobravanje okoline. Takve ljude se jednostavno prekriži vrlo brzo i nekako, jeli, isključi ih se. A ako vi nekako trudite se živjeti taj neki staložen i normalan život i uz sve to, dakle, svjedočiti hrabro, bez ustručavanja, jer mislim da to, dakle, to se od nas očekuje. Mi smo danas moramo biti produžene ruke. Gospa uvijek kaže da mi, dakle, moramo biti apostoli njezinih poruka. Što znači apostol? Apostol znači da ću ja, dakle, nositi te gospine poruke, da ću ja prenositi poruku gospinih poruka. A to nije lako. Nije lako kada se nađete u društvu i kada u društvu svi pričaju o spirali ili o piluli za dan poslije, progovoriti. Onda smo mi onako, jeli, svi mi gledamo taj ljudski naš aspekt prvo pa kažemo, što sada? Ako ja sad nešto kažem, neće me pozvati više na večeru. Ili ako ja nešto posvjedočim, onda će me automatski proglasiti konzervativnim, nazadnim. Baš u takvim situacijama trebamo se uvijek boriti da znamo reći prave riječi, da možemo hrabro svjedočiti, jer možda upravo o našoj rečenici ovisi sudbina nekog života, neke obitelji. Kada bi toga mi bili svi svjesni da zapravo stalno mi govorimo, da svaki naš pogled u sebi nosi odobravanje ili zabranu nečega. Da,
Da, baš to živo svjedočanstvo, svjedočanstvo života koje mora postojati, da. I evo, ta autentičnost, autentičnost će doći samo isključivo iz vjerskog života i iz našeg osobnog iskustva koje je prožeto vjerom. Da, volio bih saznati, Teja, kao i naši slušatelji, zašto ste se vi odlučili tako angažirati besplatno, razumije se, darovati svoje vrijeme, svoj kapacitet, slušati možda i prigovore, osude, i 40 dana za život, gdje ste vi dobili poticaj za to? Kako se to dogodilo? Je li vas neko nagovarao ili ste zbilja osjetili nešto unutrini? E, Teja mora biti ta. Evo, ja bih rekla, dakle, kao i većina stvari, kada Bog nešto želi, mi vam se onako svojski opiremo tome. Ja sam godinama, dakle, kao i većina ljudi, znala sam da postoji pro-life pokret, pokret za život. Ja sam smatrala da sam moj angažman na tome treba biti tako da ja povremeno pošaljem neku materijalnu pomoć i to je to. Ništa više od toga. Znala sam da to je jedna od najtežih borbi i da je to borba za život. Znala sam da to je jedna od najintenzivnijih borbi. Ja sam razmišljala, ok, ne bi ja to baš. Neka mene u mom komotnom, lagodnom životu, pa puno je lakše imati neki jednostavan život, onako lagodan po svojim mjerilima. Ali, evo, Međugorje je zaslužno za to i upravo prošle godine tijekom seminara za medicinsko osobne liječnike tu je bio pater Marko Glogović, koji je veliki pro-life aktivist, svećenik Pavlin, osnivač udruge Betlehem na području čitave Hrvatske, sada je ta udruga registrirana i u drugim zemljama. Dakle, pater Marko je došao na seminara, ja sam čitala rado njegove kolumne, i samo prevodim za neki portale gdje on piše, tako da smo onako, recimo, pratila sam ga. Ja tako čitam njegovu knjigu par dana prije nego što će on doći i čitam kako u toj knjizi, dakle, sad, jeli, sve to Bog slaže. Ja sam prije toga otišla u Libanon, u Libanonu sam bila na grobu Svetog Šarbela, prijatelji iz Libanona su mi poslali relikvije, dakle, prvog razreda Svetog Šarbela, koji je jedan od velikih, velikih svetaca, čudotvoraca i čudesaca, dan danas događaju ogromno po njegovom zagovoru. Ja primim te relikvije, shvatim, to nije za mene, to je namijenjeno nekome drugom. I upravo taj koji je bio, dakle, osoba koja je, kako je to došlo, kako se dogodilo, čitam knjigu patera Marka i u knjizi on kaže kako je njegov najdraži svetac Sveti Šarbel. I ja onda napišem prvi put, dakle, to je bila jedna moja komunikacija prema pater Marku, napišem u mail i kažem da ja tu radim, da ću ja prevoditi seminar, da ja imam, dakle, materijale o Svetom Šarbelu i relikviju i još neke sitnice, to ću sve ostaviti za njega. Seminar je prošao, ja sam ga vidjela ko što su ga vidjeli ostali sudionici seminara, ali nakon tog seminara pater Marko, dakle, napisao pismo meni i mom mužu i rekao da on već dugo osjeća da Gospa nekoga priprema ko će raditi to što on radi u Hrvatskoj, baš za područje Međugorja i Bosne i Hercegovine. I on je rekao kako sam ta osoba, ja i moj muž, i pitao nas onako otvoreno, jesmo li mi spremni za tu borbu. Tada, dakle, ja bih rekla da to bilo jedan od najčudesnijih trenutaka u mom životu. Ja naravno nisam mogla ništa odgovoriti dok nisam pitala svog muža. Moj muž je reagirao ono, oduševljeno, apsolutno potvrdno, da, idem u to. Onda ja kažem, pa dobro, jel ti znaš šta je to? Pa sam ja malo počela, jeli, sebe ograđivati. Pa to ti je grozna borba, to je borba do zadnje kapi krvi, to nije tako lako, tu su jako veliki napadi, tko zna šta će biti od nas. I tako, ja kao želim da on to pristane, ali ja njega odgovaram. I onda smo mi, dakle, malo smo jedno duže vrijeme molili da vidimo je li to tako treba biti i nekako se sve poklapalo i slagalo u tom pravcu. I svejedno ja sam, evo, nama je trebalo više od godinu dana da nešto poduzmemo, ali onoga trenutka kada sam ja, dakle, čula, osjetila taj svoj poziv, to je bilo kao, dakle, kao strijela koja probode srce. Ja sam zvala sam neke svoje prijatelje koji su svećenici, pitala, ej, pa kad se ti osjetio da ćeš postati svećenik, je se ti osjeća ovako, ono, ne možeš spavati, ne možeš jest, ne možeš misliti, stalno misliš na to, misliš što nisi učinio, koliki te čekaju, što trebaš učiniti. I ja sam onda kao, jeli, napisala sam pater Marku, rekla sam mu, pater, bili ste li primili ovu izgubljenu ovčicu koja želi doći u taj tor, i dali joj svoj blagoslov i mi smo onda otišli na sabor za nerođene 12. rujna ove godine i
tada je bilo jasno, dakle, da trebamo se, prvo što smo mogli učiniti bilo je organiziranje ove kampanje koja je počinjala 23. rujna, za koju je inače potrebno najmanje 3-4 mjeseca dobre organizacije, ali evo, dragi Bog svojom milošću je dopustio da se to kod nas dogodi za nepunih 12 dana organiziranja. I mi smo, evo, krenuli sa tim. Idući tjedan registriram udrugu Betlehem za područje Međugorja i Bosne i Hercegovine. Tako da imamo još puno, puno, puno planova, ali evo, to nekako se, dragi Bog, i gostovode. Zanima nas kako ste vi djelovali kroz tih 40 dana gdje ste bili u Mostaru pred bolnicom. Tako je. I sada, šta ste radili? Kakav je bio program? Kakve su bile reakcije ljudi, prolaznika, liječnika, medicinskog osoblja, majki? Da, 40 dana za život kao inicijativa ima svoj zadani program. Dakle, mi ne izmišljamo nikakvo ponašanje, nego slijedimo model koji je zadan i isti je za čitav svijet. Prvi element, molitva i post. Drugi element, miroljubivo bdjenje. Treći element, osvješćivanje lokalne zajednice. Mi smo u Mostaru imali uvjete kakve nitko, ali sada 100% mogu reći, nitko nema. Dakle, molitelji čak i u Hrvatskoj stoje nerijetko izvan kruga bolnice. Mi smo imali takvu, dakle, podršku ravnatelja koji je nama rekao, ej, ako vam je hladno, dajte stanite unutra, nemojte biti vani jer vam je hladno. Molitelji u Kanadi i u Americi na puno mjesta moraju biti udaljene najmanje 50 metara. Nekada se čak stavi žica da ih se ne vidi. I zid da se njih ne vidi, da oni ne bi mogli nešto reći ili da ne bi se netko njim mogao obratiti. Mi se nadamo kako to neće doći još skoro kod nas, iako nekako evo svjedoci smo da se sve to širi i dolazi. Ali ljudi su reagirali, bolnica, jako dobro, ono, izvrsno, rekli bismo. I onda smo mi tu došli, dakle, prvi dan kampanje je bio 23. rujna, 40 dana, prvi studenog je bio zadnji dan kampanje i imali smo, pošto nismo znali kako će to funkcionirati, ja sama sam praktično to pokrenula sa par ljudi i mi smo rekli, hajde, idemo mi 3 sata biti na bdjenju. Inače treba biti 12 sati, dakle 12 sati je minimum koji se zahtjeva i tih 12 sati nije uopće bez razloga rečeno, dakle, točno se zna zašto 12 sati, zašto 12 sati bi moralo biti i koji su to sati kada se treba pokriti to vrijeme kada dolaze majke na pobačaj, nažalost. Jer se obično ti pobačaje obavljaju u nekom vremenu van rada bolnice. Da, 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 da. Mi smo zabrali prvih 30 dana vrijeme koje je bilo vrijeme posjeta, dakle od 2 do 5, a kasnije zadnjih 10 dana smo bili tamo 6 sati od 11 do 5. Stajali smo na ulazu u bolnicu, imali smo znakove koji su bili apsolutno miroljubivi, nimalo osuđivački, najagresivniji, uvjetno bi se moglo reći najagresivniji znak je bio molitvom zaustavimo pobačaj. Svi drugi su bili sa citatima iz Svetog pisma, skroz miroljubivi, nježni, sa lijepim slikama, onako baš majčinski. Jeste molili na... Da, mi smo molili pred bolnicom, ali u tišini, nismo molili na glas. Onda drugi veliki blagoslov koji smo imali je kapelica bolnička, koja je nama, dakle, bila dostupna i otvorena stalno i onda smo nekako u vrijeme Božanskog milosrđa spontano smo počeli od prvog dana silaziti u kapelicu jer nas je bilo od samog početka ogroman broj pred bolnicom. Nekada bi nas bilo toliko da ne bismo mogli stati na prostor ispred bolnice. I to su doista reakcije koje su nama bile mimo svakih naših očekivanja. Dakle, ono, kad zamišljate neki najbolji scenarij, pa ovo je 100 puta bolje od tog najboljeg scenarija. I onda su, dakle, molitelji počeli silaziti u kapelicu, bolničku kapelicu. Mi smo tamo, dakle, počeli moliti Božansko milosrđe. Tu je se rodila jedan od prekrasnih plodova ove inicijative, a to je da smo mi kroz tu molitvu odlučili, nekako došlo nam je, stalno nam je dolazilo, pa ono, kapelica divna, krasna, presveti sakramenti tu, raspelo je tu, oltar je tu, slavi se sveta misa, ali nema Gospinog kipa. I nekako smo, stalno smo vidjeli tu taj Gospin kip, koji bi trebao biti tu. I onda smo pitali dozvolu, dakle, svećenika koji je bolnički kapelan, Don Rade, on je rekao, pa vi to morate pitati biskupa i biskupskog tajnika. I onda sam ja tako, jeli, molila se i, dakle, napisali smo službeno pismo, otac biskup je bio oduševljen, dakle, našim poticajem koji je došao u molitvi, da baš tu treba biti Gospa, bezgrešno začeće.
A taj kip bezgrišnog začeća gdje je ona sa otvorenim rukama zbog svih onih majki koje su imale spontani pobačaj, zbog svih onih majki koje su imale abortus i zbog svih onih majki koje ne mogu začeti. Da oni nekako nađu svoj mir i svoj spokoj u blizini tog kipa. I evo, imat ćemo svečani blagoslov kipa na svetkovinu bezgrešnog začeća, kako je sam otac biskup odredio. To nam je ono vijest koju se tako jako, jako, jako radujemo. I veliki blagoslov. Dakle, imali smo podršku oca biskupa, podršku svih župnih ureda na području grada Mostara i šire, svih svećenika, bez obzira jesu li oni diecezanski ili franjevački. I to je nekako jedan od ogromnih plodova ovoga što se događalo u Mostaru. Dakle, da vam na istom mjestu budemo mi, predstavnici 4-5 različitih župa, ja nisam baš imala puno prilike to iskusiti do sada i to je baš lijepo. Osim toga, sigurno je bilo onih koji su vam prilazili, ili bilo onako izravnih prilaza vama, majki ili djevojaka koje su htjele učiniti pobačaj, da su s vama razgovarale i odustale? Ne, mi nismo imali nijednu takvu situaciju, imali smo samo, dakle, svaki dan najmanje jedno svjedočanstvo onih koji su počinili pobačaj. Kako, došli dakle, su k vama? Da, oni su došli, bi rekli da žele stajati s nama, da žele moliti, da nitko više ne učini ono što su oni učinili. Kako su ta, možete li ukratko iz svih tih svjedočanstava izgovoriti najbitnije? Što te majke i osobe koje su činile pobačaj govore? Kako se osjećaju? I očevi koji su nagovarali očevi, da pobace. Da. Dakle, imali smo u prvim danima isto tako oca koji je došao sa dečkom i rekao, to je dijete za koje sam ja nagovarao svoju ženu da ga pobaci. Dakle, to vam je, vi se kad to čujete, smrznete se. Kad vidite reakciju na ljudima, kako ljudi, dakle, kad vide taj znak molitvom zaustavimo pobačaj i nas kako stojimo i molimo, vi vidite da se nešto na njima prelomi, da se oni apsolutno promijene. Dakle, nešto ih gane. Imali smo svjedočanstva kad vam priđu ljudi i kažu, ono, svaka vam čast, ali gdje ste bili prije par godina? Uh-huh. Ono, dakle, da su mi tu stali prije par godina, možda taj dečko ne bi nagovorio svoju curu ili svoju ženu ili bilo koga drugoga da, ili sestru. Mi nismo znali koga je on nagovorio, ali očito je nekoga nagovorio, jel to bilo njegovo dijete ili kako, ali ono, takve smo imali svaki dan najmanje jedno takvo svjedočanstvo. Imali smo ženu koja je učinila dva abortusa, koja je stala s nama gotovo svaki dan. Dakle, njihove priče su stravične priče. Traume koje oni imaju, rane koje oni nose, iskustva koja oni imaju, iskustva djece koja su njihova djeca, koja su se rodila nakon te djece koje su njihove majke pobacile, su stravična. Dakle, oni nose rane. Dakle, to dijete, brat ili sestra, nose ranu i posljedicu toga što se dogodilo možda prije 20 godina. Jeste li imali susrete sa ginekolozima, liječnicima, ili ko s vama razgovarao? Da, imali smo susrete, imali smo, dakle, jedan... Kako su tu iskustva? Imali smo, dakle, tu smo većina liječnika, imali smo najmanje 20 liječnika koji su nas došli fizički podržati, stajali su s nama, ili bi došli kratko izmolili molitvu, ili bi samo došli i rekli, ok, nemamo vremena, zauzeti smo, ali super da ste tu. To je bilo jako veliko. Neki oni su bili ginekolozi, neki su bili pedijatri, neki su bili sa drugih odjela, ali je u svakom slučaju bilo jako dobro njih vidjeti i čuti njihov pozitivan komentar na to što tu oni vide i svjedoče. Imali smo iskustvo jednog mladog liječnika koji razmišljao je o specijalizaciji ginekologije, ali kada je, dakle, shvatio što se događa kada se događa abortus i kako i ginekolozi su nerijetko prisiljeni to raditi, osim ako se ne učine priziv savjesti, on je, dakle, on je rekao, ja ne mogu zamisliti da ljudsko biće to radi. On je gotovo počeo plakati, mladi liječnik, specijalizant. Tako da, ja bih rekla da ako nije bilo tog fizičkog spašavanja života, puno toga je se pokrenulo. Da, puno plodova, sigurno. Jako puno, ogroman broj plodova. I što dalje? Dalje, udruga Betlehem i da, kako dalje? Udruga Betlehem će stajati iza svega toga, dakle, organizacije i budućih inicijativa. 40 dana za život, sljedeća kampanja počinje 10. veljače i tada kad počne ta kampanja opet ćemo biti tamo 40 dana, dakle do Cvjetnice. Ta je korizmena kampanja koja baš prati korizmu. Mi se nadamo kako ćemo tada biti 12 sati pred bolnicom. Opet pred bolnicu? Da. A jeste li razmišljali
ići negdje drugdje, jer ipak i kod nas ovdje imamo privatnih ginekoloških radnji, da odete barem jedan dan, dva pred te radnje. Da, mi smo... sada možda istražite gdje se možda negdje potajice u nekakvim prostorijama, možda nekim poliklinikama rade pobačaj, pa da idete tu. Mi već imamo saznanja i gotovo da nema ginekološke ordinacije gdje se to ne čini, nažalost. Isto tako znamo da po iskustvima ginekologa, što iz Hercegovine ili iz ostatka zemlje, rijetki su ginekolozi koji su za život. Imali smo priliku razgovarati s jednom ginekologicom koja je rekla da njoj više i ne dolaze djevojke, jer ona radi u klinici i dakle one dolaze, naručuju se na... Dakle, radi u bolnici, radi i u privatnoj klinici. Oni se naručuju na pobačaj, ali više ne zovu nju, jer, ona zna, jer znaju da je njezino opredjeljenje za život i znaju da je ona njih odbijala. Ali evo, nekako je bilo dobro što smo se uspjeli povezati s nekima, pa smo im rekli sljedeći put kada imate takav slučaj, dakle, molim vas da date im naš broj telefona ili nas zovnete, da mi nju zovnemo. Dakle, ovdje vam se, kako Pater Marko kaže vrlo često, to bude radnja kao iz američkih filmova. Ono, treba reagirati brzo, treba reagirati promptno, treba reagirati sa svim mogućim snagama, najviše sa pomoću Duha Svetoga, dakle da se uhvati ta mlada djevojka koju netko prisiljava na pobačaj. I vrijeme kada obično netko sazna da je pobačaj zakazan, što kod nas u Hercegovini, što u Hrvatskoj, do trenutka dakle da kada je pobačaj doista zakazan i onog trenutka kada saznamo eventualno mi kao potencijalni molitelj ili spašavatelj tog života, je vrlo kratko. Nekada se radi o jednoj večeri ili jednom popodnevu ili maksimalno 24 sata. Vrlo je važno djelovati brzo. Jasno, tako odvažno je. I brzo. Tako je. Tu vam je potrebna sva logistika, tu su vam potrebna i auta i mobiteli i nekada, evo, Pater Marko je često znao pričati kako je jedna djevojka, dakle, bila spašena kroz požarne stube. Dakle, ona je bila u bolnici i tamo su bili roditelji koji su čekali. Jedini dečko nije htio da ona pobaci, a roditelji su bili na to, dakle, oboje za tu opciju. I ona je spašena preko požarnih stuba. Odvedena u sigurnu kuću, rodila dijete. U međuvremenu dok je došao porod, svi su se obratili i svima na koncu bilo drago da je se to dogodilo, a ne nešto drugo. Kakve velike milosti. Da. Mi ćemo te ja sada pozvati naše slušatelje, vjerujem da će biti onih koji će nešto moći reći, biti znak podrške i vama, vašoj inicijativi. Čuli smo zbilja te ja puno od vas, od onog vašeg zbilja stanja, bolesti, suočavanja sa teškom dijagnozom, pa poziva na obraćenje i obraćenja, milosti koju doživljavate u svom životu. Od ovoga što ste sada svoja pleća i svoje srce dali u inicijativu, zbilja je velika stvar. Želimo, dragi slušatelji, čuti i vas, vjerojatno ste neki, možda i vi, dio ove slične priče ili želite nešto te upitati, savjetovati, kazati, evo, kako vi doživljavate ovo što govori jedna supruga koja živi u braku, a evo, nema djece, znamo zbog čega, tako ih želi, ali opet je sretna i zadovoljna. Također možete prokomentirati što vi mislite o pobačaju, ubojstvu nerođene djece, kako druge savjetovati, odgovorite da to se prestane činiti. Slobodno nam se javite, naš telefon je otvoren 036 653 581. Pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu je 00387. Dakle 036 653 581. Rado nam se javite, evo budite glas i javnosti da se čini dobro, da se zaustavi zlo, da svi pomalo progovorimo. Teja, naravno da život nas vodi puno svojim putem i da nekako mi mislimo moramo mi sve sami. I vi ste kao osoba shvatili da puno toga trebate raditi drugačije, naći vremena i za sebe, za molitvu, da bi mogli biti u službi Boga i dobra i čovjeka i Gospe. Da, to je za mene bilo, dakle evo ovo je... Ovo iskustvo, ova inicijativa, ovo što je krenulo, meni je točno jasno kako je, dakle, kakav je Božji taj plan bio. Kako sam ja, dakle, radila sam jako puno i onda sam nekako prestala raditi toliko koliko sam radila. Odlučila sam više vremena volontirati, manje raditi jer mi se nekako činilo da je nemoguće raditi iz dana u dan i služiti Bogu na način na koji da. Je meni tako evo, osjećalo. Primit ćemo nekoga slušatelja može. Pa ćemo nastaviti upravo tu važnu vašu temu. Halo. Hvala Isuse Marija. Uvijek je bio hvala. Snježana je iz Čitluka.
te i na susjeda. Eto, drago. Evo, ja sam sretna večeras izuzetno. I želim stvarno reći Bogu dragom hvala za jednu takvu susjedu koju imamo ovdje blizu, živimo. Nisam do večeras znala pojedine stvari, nažalost. Eto, živite u blizini, evo, a niste znali dok nije ovdje. Jeste, to je lijepo. Jeste. Znam da je dobra osoba i pozitivna i posebna stvarno, ali večeras, joj, moje srce je ogromno, šta ću vam reći. Želim joj puno Božeg blagoslova i vama i njoj, evo. Hvala dragom Bogu da imamo takve osobe u blizini, da žive u blizini nas, evo. Evo, hvala te, pozdravit ćemo, jel tako? Da, naravno, hvala vam. Svako vam dobro, laku noć. Hvala lijepa, svako vam dobro. Bogom. Evo, i vi drugi možete slobodno nazvati, kazati što vam je na srcu i na duši. Slušali ste ono što je Teja govorila, zbilja je važno znati, shvatiti Teja da moramo neke stvari ostaviti da bi puno više dobili. A počeli ste to govoriti kako ste puno radili, onda shvatili treba nešto raditi iz ljubavi, volontirati da bi mogli Bogu služiti. Da, meni je to bilo, dakle, kao posljedice obraćanja došlo nužno, dakle, tog inicijalnog obraćanja. Ja sam shvatila da je vrlo teško, pogotovo u Međugorju, jako teško pratiti taj život Gospe i onoga što nam Gospa govori i to primijeniti u svakodnevnom životu. I u redu, može netko reći, ok, pa to radimo preko sezone, ali onda kasnije, jel imamo vrijeme za odmor i to sve. Kako vrijeme prolazi, taj žrban se biva sve veći i veći. Da, i vrti se. I vrti se. I sve manje ostane tog prostora za nas. Zato je nekako jako bitno napraviti tu distancu, ako možemo, a kroz to ćemo dobiti slobodu. Da, znati stati da bi puno drugoga mogli započeti. Idemo do slušatelja, halo. Hvala si, Marija. Uvijek je hvaljen. Zovem slušateljica iz Linca. Dragane. I samo hvale i pohvale na ono što sam sad poslušala od vaše gošće, da je Bog blagoslovi njezinom daljnom radu. Ja sam imala primjer i samo bih htjela odgovor na to. Prije 10 godina jedan je muškarac, mama, njegova je prijateljica bila trudnica i on je mene pitao šta da radim, hoće abortus. Ja sam rekla to nikako, ne daj Bože, ono to treba priječiti, ali on je poslije meni rekao da ona to napravila. Meni je teško, ja baš prije mjesec dana sam pošla moliti baš od Marka Glogovića, imam knjižicu baš za nerođeno dijete, svaki dan Bogu hvala da me nadahnu da to molim. I šta bi sad trebala s ovim djetetom, što je ta cura učinila, da li da kao duhovno ga posvojim i molim ili ne znam, to me baš stalno u mislima. Da, mi ćemo imati, evo, baš lijepo da ste to spomenuli, iduće godine u mjesecu lipnju će biti seminar, prvi međunarodni pro-life seminar ovdje u Međugorju, vodit će ga pater Marko Glogović. Jedna od točki na programu će biti baš duhovno posvojenje tog djeteta nerođenog. To smo mi svi pozvani učiniti. Isto tako se često govori kako to dijete, bez obzira dakle što je ubijeno, treba ga krstiti u duhu. To je onako, svećenci to znaju lijepo ispričati. Dakle, to je jednostavan čin koji može svatko od nas učiniti ako roditelji već nisu otvoreni. A mislim da je nekako najvažnije da mi molimo, dakle, da se dogodi obraćanje te majke i tog oca, da oni spoznaju što su učinili i da nekako da oni odu i na sakramenat Svete ispovjede, evo, bezgrešno začeće godina milosrđa kada je Papa Franjo dao da taj mole, oprost da. Koji, dakle, ne mora udjeliti biskup, nego će ga moći udjeliti svaki svećenik majci koja je počinila to. Dakle, najvažnije je da se iscijele nekako njihove rane. A vi ako ih poznajete, možete jednostavno moliti, ne morate da, čak moliti, ni reći. Pa evo, i preporučiti im da negdje čuju na snimci ovu emisiju. Idemo dalje do slušatelja. Halo. Halo, hvala nisi Marija. Uvijek je. Dom Pavo Šeker je ovdje duhovnik u Sjemeništu u Travniku. Baš nam je drago, Dom Pavo, kako nam je u Travniku? Pa evo, lijep sunčan dan, evo slušam emisiju i drago mi je da ova emisija postoji. Zapravo je inicijativa koju sam malo pratio preko mi Međugorja. Nekako, evo, kaže, želim podržati i kazati hrabro naprijed. Jer to je, vidi se da je, to je ona vjera koja ide u konkretno, koja ide, što kažu, baš u praktično, evo. Tako je, dakle, ono, vjera bez djela je zapravo mrtva, to znamo, vi kao duhovnike, Dom Pavo, dobro znate, ili tako? Tako je, Marija, baš sam se selio onaj prošle godine, zapravo ja ove godine sam selio za Klobuku na Marku Dan. Da, jesmo, Bogu hvala.
I želim, evo kažem, podržati, ja ovdje isto znam predlagati kad molim Anđeo Gospin na kraju mise, onda kažem da je nakana da se svako začeto dijete rodi i da prestane ubijanje nerođene djece. I odmah mi došlo na ideju, jer rekao da se uključim i ja u inicijativu, pa molito, pa možda i doći čak tamo kad bude, ne znam ni ja, jel'e. Evo, bit će nam drago, dakle u četvrtom mjesecu, čućete i preko našeg radija, bit će nam drago da vi kao duhovnik sjemeništaraca, zašto ne bismo možda razmišljali o tome da sve naše sjemeništarce, buduće svećenike iz Bosne i Hercegovine, jedan dan dovedemo ovdje, ako bude trebalo, ja se mogu pobrinuti za prijevoz. Tako je, to treba konkretno, treba ići konkretno, ovo je baš konkretno što je sama rekla Teja, čestitam je, ja znam da to nije lako, da su ih te početci sa jednim, kako bi rekao, neizvjesnošću, pa i strahom, pa i drhtanjem, ali da. Vidi se, plodovi su tu koji se ne mogu ničim mjeriti. Da, i drago nam je ovo, sigurno je i te i drago kada su, evo, rekli i svećenici bili uz njih i vi, evo, sada da. Zovete u emisiju Stravnika, sigurno i to je znak jedne velike duhovne bliskosti i podrške. Hvala vam lijepa, Dom Pao. Hvala, neka vas Bog blagoslovi i samo naprijed. Bog vas blagoslovi, hvala vam lijepo. Idemo dalje. Halo. Halo. Izvolite, sad ste vi u programu. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Ja zovem iz okoline Žepča. Izvolite, slušamo vas. Ja imam jedno svjedočenje isto. Evo, čućemo vas, budite kratki, ali da sve čujemo što je bitno. Izvolite. Ja sam spasila jedan život isto. Hvala Bogu. Ima više od 20 godina taj muškarac koji sam ja spasila život, mladić. Jedan moj rođak, oni imaju 8 djece. To dijete kad je bilo začeto, odlučili su da to dijete unište, da ga očiste, kao imaju puno djece i viška ime. To je bilo negdje srednje dijete. Ja sam bila tu, zadesla se kad su on to upravo odlučili, bilo je i uplaćeno i sve to. I ja sam, meni je to bilo teško, ja to nisam mogla podnijeti. Ja sam plakala, gledala tu njihovu djecu, jedan mali je spavu na krevetu. Ja sam tog svog rođaka pozvala i rekla mu, ubi svog Marinka, ajde ubi svog Marinka. Kaže on, šta je tebi, jesi ti poludila, veli. Ajde ubi to svoje dijete. Pa šta ti je, jesi poludila? Pa kako ćeš ubiti to dijete, ono što se nije rodilo? To je isto kao i ovo što se je rodilo, da ga ubiješ. On je samo mene gledao, počeo na mene brojat. Ja sam opet plakala i dalje plakala. Bilo mu je to teško. Onda je rekao, nemoj više plakat, poslušat ću te. I tako da sam sretna i ja, i oni su sretni. I sad im je to dijete, oni govori da im je to dijete jedno od najboljih djece. Da, Bogu hvala i slava. Hvala vam lijepa za vaše svjedočanstvo. Upozorit ću slušatelje, nemojte zvati na naš broj radijskog mobitela, jer ne možemo se mi tu javljati. Dakle, samo možete zvati na 036-653-581 na ovaj uobičajeni telefon. Nemojte zvati na naš mobitel, tu samo možete pisati poruke. Idemo dalje, halo? Halo? Halo, jesam li ja sada? Jeste, izvolite. E, ovdje je Fran Gabriel, Župa, Brestovsko. Za ovu akciju 40 dana za život, mi svaki dan molimo da Bog tima koji tu akciju provode udjeli sve milosti i blagoslove. Ne samo za vrijeme akcije, nego mi to već imamo trajno, svaki dan, bez obzira na onih 40 dana. Da, da. I u svakoj svetoj misiji, i ne samo u misiji, nego u molitvama krunice, molimo da se svaki začeti život i rodi. To posebno ko se stara Klarisa tamo. Evo ja, tamo smijem, imamo ako smijem nešto reći, ovo je sada odgovor na moje današnje molitve. Ja sam danas razmišljala kako moram kontaktirati, zamislite, Klarise u Bosni i Hercegovini, Karmele koji su tu blizu, jer je nama doslovno potrebna sva duhovna pomoć. Dakle, molitva je najvažnija, da mi možemo to činiti što je Bog naumio da se učini. I sad vi to kažete. Evo, hvala vam na izmijenju. Dragi naš fratar Bosanski Ujak to kaže. Nas su zvali iz Pule, su nas zvali negdje proljetos u onoj akciji, mi smo njim odgovorili. Sve Klarise, da smo mi već uključeni na svoj način u tu milosnu akciju. Da, evo, hvala vam lijepo. Za početi život da se i rodi. Hvala vam, baš lijepo. Pozdrav i svako dobro. Hvala, Fra Gabriele, pozdrav vama i svima
Evo, drago je da svećenici s nama večeras se baš javljaju. Znamo da nas mnogi svećenici često slušaju, pa i biskupi, jer od njih dobivam često i reakcije na naše emisije. Različitih, naravno, njihovih mišljenja. Idemo dalje, halo. Halo. Izvolite, vi ste sada u programu. Ja, hvala puno. Ko je s nama? Isus. Uvijek, ja. Kata Vukoja Žepče. Izvolite, Kate Žepče. Ja. Ja sam se bila udala sam se i sad, ja je 50 godina, prije 50 godina, i rodila sam dijete u 7 mjesecu, povacla, na košavu. Nisam htjela, mislim, to je samo se otkrinulo i tako mi je žao bilo, i doktor me odveo i rekao mi je, nikad nećeš više imati djeci, a ja sam rodila još 3 cure. Smiljku, Ljubicu, Elizabetu, tako divne kćerke, udale se, imam unučat, hvala Bogu. I kad sam vidjela tamo da je žena rodila sakato dijete, onda sam rekla hvala Bogu, došla u crku, klekla, samo Bože daj mi normalno, bilo žensko, bilo muško. Da. Ali ga nisam krstila, to mi je žao i kajem se sada što ga tad nisam prikrižila kad je se rodilo. Možete i sada, nije to kasno ni sada učiniti. Nije ni sad kasno. Nije, nikada. To nije nikada kasno za taj čin. I dalje se uvijek Bogu molim, ima, i on mi je rekao da neću imati djece, ali ja sam se u Boga uzela i rodila sam 3 kćerke još. Evo, hvala to Bogu. Je divna godina, milost majčinstva. 50 mi je godina braka, imam dobrog čovjeka, hvala Bogu, dobru djecu, dobru unučar. I samo se zahvaljujem Bogu, svaku večer molim krunicu. Dobro, to je najbolji put. Pozdravljam Latviju. A posebno Pauše Keriju, on mi je puno pomogao u moje bolesti. Drago nam je da ste čuli i da je Pao čuo. Hvala vam lijepa. Evo, imamo puno poziva. Halo. Dobro večer. I dobro večer, izvolite. Jesam li uključen? Vi ste u programu, čujemo vas, drago nam je da ste s nama. Ime mi je drago i da ste vi tu kao domaćin i pozdravljam posebno gospođu Teo. I ja joj se divim kao čovjek. Ona je uspjela, to samo rijetki uspijevaju, samo spoznati koliko može to čovjek, samo sebe, pobjedila i obratila se i što bi se reklo transformirala. I ja sam za život i pozdravljam je kao inicijatoricu, ova inicijativa za život. I osjećam, moram da vam kažem cijelo vrijeme, da je Teja za mene, ja doživljavam kao živu poeziju. I htio bih reći posebno ta riječ autentičnost, ja nju zamjenjujem sa izvornošću. Da, da. Jer da bi, ako je čovjek izvoran, on će biti primljen, prihvaćen od bilo koje sredine, a to jeste originalna, dakle izvorna. I dovoljno bi bilo to što je rekla, pa šta je ljudski život, 100 godina da živimo, to je treptaj, o kako sam ja to dobro čuo i percipirao. To je gospa rekla. Da. Vi imate i razmišljanja divna, evo ja da se predstavim, ja sam Salko iz Mostara i molio bih samo kratki odgovor. Pored Biblije, Starog i Novog Zavjeta, molitve koji su presudni bili kod vas, ovo sam čuo sa vašim mužem Marijom, svaka čast. Šta vi, s obzirom da ste profesorica književnosti i hrvatskog jezika, ovako 3-4, eto što vam pada na pamet, što može pomoći čovjeku u izrađivanju sebe iz književnosti. Bilo šta što vi volite čitati, možete preporučiti. Uh-huh. I da li slušate ozbiljnu glazbu Mozarta ili Čajkovskog ili ne znam sa šta. Ja vas tu moram razočarati jer meni je mojim obraćanjem, dakle ja sam prestala čitati. Ne mogu reći da sam prestala čitati u potpunosti svjetovne knjige, sada čitam isključivo duhovne knjige i duhovne romane, dakle romane, životopise svetaca, i onako ponekad pročitam neku ovako svjetovnu knjigu, ali to je vrlo, vrlo, vrlo rijetko jer nemam baš toliko vremena, a i klasičnu glazbu
Znam slušati, volim opere jako i imam tako jednu prijateljicu koja je opet pjevačica, tako da njezine CD-ove slušam, ona često pjeva neke biblijske psalme i nešto tako, tako da vam ja više slušam da. Onako ovu duhovnu glazbu. Duhovne knjige, Salko, čitati duhovne. Ovo. Pa duhovna glazba pripada umjetnosti. Naravno. Apsolutno, slažemo se. Svaka druga. Dobro. Hvala vam lijepa. Hvala vama, hvala Salko. Vam hvala lijepa. Idemo primiti možda još jedan, maksimalno dva poziva. Halo? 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 Izvolite, u programu ste. U programu sam Anđelko s Čečina, pozdravljam vam Tejicu i vas, Mario, kako ste, ste dobro? Evo, Bogu hvala. Meni je čak prije ove emisije moja gošća dala jednu tabletu, malo sam prehlađen i glava me boli, ali slušajte, kad imate gošću žensko, ona ima sve u torbi svojoj, cijelu ljekarnu, pa Bogu hvala. Jeste vi dobro? Jesam, jesam. Izvolite, slušamo vas. Prvo da pozdravim kad je se napokon već jedna u Hercegovini nešto dobro učinilo, a to je ova inicijativa za život, jer dosta je danas, kako kazao, puki i političkih priča i obećanja, evo, nešto dobro je se učinilo i stvarno Bogu hvala za Tejicu i za to što je dala sebe za tu borbu za život. Evo, slušajući očera se nju i njezin život i tako, dosta puta čovjeka nema djece i svaki bilo kod nas bi se razočarao i teško je to i ono to. Ali evo, Bog je se poslužio time da je ona slobodna žena da se može posvetiti ovoj udruzi za život, jer evo, gledam s jedne strane, dobro. Da, ovako će vjerojatno roditi puno više djece. Da ima djecu, da se raduje, ko što se raduju mnoge majke, ali evo, Bog je možda za nešto veće da se raduje možda djeci drugih majka koji će sačuvati. Da, lijepo ste vi to rezonirali. Hvala vam lijepa. Svako dobro, primit će vaš jedan telefon, nemojte više zvati, jednostavno nemamo vremena, stalno nam telefoni zvone, mogli bi primiti 1000 vjerojatno poziva. Halo? Halo. Izvolite. Dobro večer, Katarina iz Austrije. Izvolite, Katarina, drago nam je da smo opet u Austriji. Slušamo vas. Evo, ja sam sama učinila abortus prije 10 godina i jako sam patila zbog toga i dan danas patim. I evo sad imam troje predivne dičice. Dugo sam razmišljala kako da neku pokoru napravim. I evo, večera sam slušala vašu gošću i željela bi se ja pridružiti u te njezine molitve. Da i sebi olakša malo dušu. Dobro, molit ćemo evo, i svi oni koji nas slušaju. Večeras jednu malu tihu molitvu za sve vas, drage, koji ste imali u tu nesreću to učiniti. Ali evo, Bogu hvala, svjesni ste toga i dobit ćete milost. Budite mirni. Da, Bog, nikada nemojte zaboraviti, Katarina, da se Bog služi našim slabostima i našim grijesima i da ti grijesi mogu postati kao biseri ako ih mi predamo Bogu. I upravo evo iz tog što ste vi to posvjedočili javno na radiju, tu ćete dobiti tako, da, jako velike milosti, to je veliko je. I hvala vam na toj hrabrosti i mi ćemo se moliti da vam Bog što prije zacijeli rane, a vi ih isto tako predajte Isusu i Mariji i evo, možete sudjelovati u ovoj inicijativi, možete podržavati, možete pomoći konkretno neku majku, možete učiniti toliko toga gdje ćete dati Bogu zadovoljstvo za to što ste... Nešto. Hvala vam lijepa, svako vam dobro, svako dobro. Evo nekoliko poruka smo dobili, naš radijski mobitel, jedna osoba hvali papu Franju, njegovo djelo, druga osoba kaže slušam tiho radio, uspavljujem svoju bebu, ne mogu vas nazvati, ali fra Mario, hvala vam na odabiru divne gošće. Evo, nemaš ništa ljepše nego da vi kao majke uspavljujete svoje dijete dok mi razgovaramo o ovoj temi. Tea, što reći, sat i pol vremena razgovarali smo, srce ste ispunjali mnogima, što za kraj poručiti, imamo 20 sekundi. Evo, ništa za kraj, ako se ljudi mogu odmoriti dovoljno i tko nam se god želi pridružiti, nije kasno, sutra ujutro krećemo ispred bolnice u Mostaru u 9 sati ujutro i pješat ćemo do Međugorja. Imaćemo policijsku pratnju, to je hodnja za život koju organiziramo prvi put, svi su dobrodošli. I mogu se pridružiti. Da. Ići ćemo pješice i na taj način ćemo povezati ta dva mjesta molitve, mjesto gdje dolaze hodočasnici i mjesto gdje smo mi molili proteklih 40 dana.
Hvala vam lijepa. Bila je ovo dakle Teja Sušac, voditeljica inicijative 40 dana za život, programski realizator emisije Davor Dragićević, urednik i voditelj Fra Mario Knezović. Do idućeg